Adriana Škunca, Noću nas pohode mrtvi. Iz zidova kraj kojih su prolazili svake noći otkine se posjena. Pomiču se bivši pokreti onih koji su ih ispunjali. Šumovi oglašuju poruke njihove nazočnosti. Čuvaju ih kao dio tvarnosti koja se raspršuje sa snom. Dodaju nam neka svoja svojstva koja ne možemo ponoviti. Šeću oko uzglavlja motreći na naš rast kao na nešto nužno. Kušamo ih razaznati u nizu slika što nadziru. Pomiču tamu, guraju je na nas. Iz korijena prošlosti nadopunjuju svijet. Dovršavaju ono što su odlaskom zaboravili dogotoviti. Slijed putanje odjekuje pucnjevima što se potom javljaju. Škripe, krevet iz žaluzine podovi, tmina je njihova produljena kob. Ona se širi i rasteže poput sjećanja. Iza pohoda mrtvih raste mrak, pomisao da se neće vratiti.